Ja sam Luka Modrić, nogometaš Dinama, prvaka Hrvatske i odnedavno novi reprezentativac Hrvatske. San mi je ostvaren, pozvan sam na svjetsko prvenstvo i nadam se da će dobiti priliku za igrati i da će super mi biti ono stvarno. To je vrhunski doživljaj sigurno za svakog igrača i za naše navijače sigurno. Nadam se da će ih biti puno u Njemačkoj, da će nas podržati u skupini, da napravimo što bolji rezultat. Pa ja mislim da bi tu trebalo biti popusta za ove djelatnike što rade, jer ovo nije svaki dan svjetsko prvenstvo i ja mislim da se to svaki čovjek voli pogledati. Pa ništa, sisti u kafić ako nije već na terenu, sisti u kafić, popiti koju pivu i navijati ispred televizora.